Poštovani gledatelji, kao što smo najavili na samom početku emisije, u ovom drugom dijelu emisije vodimo vas na Ovčice u kultnu splitsku kavanu koja će ove subote 17. svibnja sva vrata otvoriti svim posjetiteljima, dragim gostima. Naime, tamo će biti otvorena izložba likovne unije Art More. Više o tome svemu razgovarali smo s njihovim predsjednikom, profesorom Rudijem Milatom, koji nas je uveo u taj čarobni likovni svijet prikaza mora, a vi ćete na tom mjestu na Ovčicama moći spojiti oku ugodno, a i saznati mnogo toga u razgovoru ugodnom koji je pred nama. Poštovani gledatelji, nalazimo se u opuštajućem ambijentu kavane Ovčice koja će u subotu u 19:30 sva vrata otvoriti izložbi Oj more u organizaciji likovne unije Art More. Mi ćemo danas to iskoristiti kao prigodu da razgovaramo s njihovim predsjednikom, gospodinom Rudijem Milatom, profesorom, slikarem. Dobar dan i dobro nam došli, odnosno bolje vas našli ovdje. Dobar dan. Pa evo, naša likovna udruga Art More postoji već 3 godine. Imamo 10-ak članova. Pa udruga se bavi slikarstvom i svim vidovima umjetnosti, ali značajno je da su to sve radovi vezani za more, brodove, podmorje i dalmatinski krajolik. Zbog čega baš inspiracija u moru? Pa inspiracija u moru je jedan genetski kod, što ja više puta ponavljam. Recimo, meni je djeda bio kapetan i naši članovi su vezani za more. I tu smo u okruženju, to nam je ta blizina, evo kao i ova plaža i općenito smo svi tu blizu mora. Evo, 3 godine su iza vas rada, kakvi su do sada rezultati, koliko su sami članovi zadovoljni? Pa evo, u te 3 godine imali smo 10-ak izložbi. Prva izložba bila je u dvorcu Vituri u Kaštel Lukšiću, kasnije smo imali jednu značajnu izložbu u Francuskom institutu. More je nebo druga obala gdje smo imali najviše tih naših radova. Sudjelovali smo na Bolskom ljetu. Inače, redovno nastupamo kad je sajam male brodogradnje u Lava. Tu je opet poveznica mali brodovi, jedrenjaci i slično. I sudjelujemo uvijek gdje je neka veza sa nekim događajem koji je vezan za more. Recimo u Komiža Big Game Fishing, to je najdraža izložba jer je jedna internacionalna situacija gdje oni love tune, a mi u okviru toga imamo izložbu i ta izložba nam je eto kao poveznica. Koliko su sami oni koji sudjeluju u izložbama zadovoljni na neki način i koliko osjete taj morski pejzaž koji im nastojite približiti, vratiti ih na neki način prirodi, ovom našem mediteranskom podneblju? Pa oni su toliko zadovoljni, broj jedan, što vole ono što rade, crtaju, slikaju, imamo čak i umjetničkog fotografa, se bavi umjetničkom fotografijom. Oni su zadovoljni kad je se izložba otvori i oni su zadovoljni reakcijama ljudi koji vide neke motive, neke stvari koje možda mi gledamo na jedan drugi način. Evo, što se tiče izložbe koja će ovdje biti otvorena u prostorima kavane Bačvica, odnosno kavane Ovčice, ove subote u 19:30, kako došlo do te realizacije? Pa do te realizacije došlo sasvim slučajno, gdje smo mi u razgovoru sa gospođom Ferić Veron jednostavno osjetili potrebu gledajući ovaj kafić, odnosno kavanu i poveznicu sa ovom plažom gdje ja preko ljeta dolazim i jednostavno se stvorila jedna ideja da mi napravimo izložbu. Znači, nama je bit izložbe nije samo nekakvi galerijski prostor, nego da jednostavno taj prostor je s morem. Tako je prostor idealan jer ima povijest Komiže, ima vezano tu plažu i to je prostor nama idealan da se možemo izraziti i da neki ljudi dođe to pogledati. Koliko su općenito kavanski prostori interesantni, s obzirom da smo mi mediteranci, volimo biti vani, kavanski smo ljudi, što kažu? Pa eto, taj kavana, možemo reći, ima neki drugi izraz, je li to restoran i to, ali ovo je idealna, recimo ova pozicija je idealna, poveznica je s morem. Isto, evo, zaboravio sam kazati da u Šibeniku pomorski muzej, 4 bunara, taj pomorski muzej u svom okviru ima jedan mali kafić. Znači, nema ništa bez kafića, odnosno muzeji bi danas trebali imati tu poveznicu. Ko će se sve predstaviti ovom izložbom? Pa ovom izložbom će se predstaviti 4 člana, inače nas ima 10-ak. Ne znam kojim redom bi počeo, recimo imamo Petar Bikić, profesor likovne kulture, on crta, slika, radi teksturu šampijere, znači motivi su vezano za more, odnosno šampijer. Onda imamo Đapić Željko Kranjac, on radi motive, opet brodove, na jedan grafički način, on je isto profesor likovne kulture.
Imam moje radove koji su vezani isto za more, rekompozicija pod utjecajem mog profesora Petra Jakelića i imamo umjetničku fotografiju Gorana Kuzmanića koji isto kroz taj način ima svoju ljubav prema moru i imamo našu najpoznatiju članicu Dubravku Vojnović koja isto kroz neke svoje radove krajolike na jedan način sudjeluje s nama u tim izložbama. Evo vi osobno kao likovni umjetnik kojim se tehnikom koristite najčešće? Pa ja se najčešće koristim akrilikom, danas većina slikara radi akrilik, prije se radilo ulje i ja jednostavno ne mogu pobjeći od tog mora, tako da na tim mojim slikama su brodovi, masline, ribe i to je sve u jednoj rekompoziciji, znači to je moji neki snovi vezani za more i to je moja tehnika. Znači većina vam danas slikara radi akrilik, neko se izražava u pastelama, drugim tehnika, to je moja tehnika. Kažu da svaka slika u biti nosi nekakvu poruku. Kakve poruke nose vaše slike? Pa moje slike nose poruku da smo mi ovdje blizu mora i da treba to more cijeniti i na jedan način vidjeti koje su prednosti i šta nas sve more donosi. I kad pogledamo tu moju sliku vidjet ćete razne motive i neke poveznice. Smatra se da čovjek preko ljeta, na 2 mjeseca u najboljem raspoloženju, da li je na brodu, da li je u moru, jednostavno moja slika nosi poruku cijenite ono što imate, a to je more, brodovi i naš dalmatinski krajolik. Znači širite onu zdravu prirodnu filozofiju povezanosti s prirodom? Tako je, znači to je jedan ekološki pristup, da osvijestimo ljude ovo što imamo i naše more koliko je čisto i krasno i krajolik, da jednostavno to znamo cijeniti. Imamo ispred nas neke motive koje možda običan čovjek ne prepoznaje, a mi ga kroz tu udrugu prepoznamo, nekoga snimi, nekoga crta i samo ga mi prebacimo na platno. A ako ne stignu vidjeti more na platnu, uvijek mogu uživati u moru onako iz prve ruke, što kaže. Tako je, čovjek kad je u moru on i ne primjećuje neke stvari, ali malo bolje kad pogleda vidjet će te krasne naše motive, brodove, naše okruženje i samo malo treba bolje pogledati tu situaciju. Evo za sam kraj ostavit ću vama prigodu da pozovete gledatelje da budu dio ove izložbe. Pa evo ovom prilikom pozivam naše ljubitelje, kako bi rekao, ljude koji znaju za likovnu udrugu i šire da dođu da pogledaju našu izložbu jer ovo je jedno krasno okruženje ovog restorana i na jedan način da uvesele ovu našu izložbu. A sama izložba ima i daljnji svoj tijek. Mi imamo sad u planu jednu izložbu u Zagrebu u okviru ovog Peristila na Kaptolu. Tako da smo mi uvijek aktivni vezano za more i neke stvari koje su za to prilike. Tako pozivam ljude da dođu, da pogledaju i ponavljam, mi smo u jednom finom okruženju, neće biti žao doći, pogledati i doživjeti more, restoran, ovčice i slično. Kako ono kažu, uživat će u svakom pogledu. Tako je, i u pogledu i u atmosferi. Gospođa Vera priprema jedan program, ona će možda znati više tih detalja. Znači, mi kad imamo izložbu nastojimo da to bude jedna cjelina i sa nekom dalmatinskom glazbom i sa nekom pričom i uvodom, nekom recitacijom o moru, nekim delicijama vezano za more. Znači, nastojimo da bude jedna cjelina oko mora. Vjerujem da će tako i biti. Hvala vam lijepo. Eto, hvala i vama.